Pa ja mislim da smo mi imali, da li smo zbilja, ja mislim, jako, jako dobro rješenje, još u sklopu rasprave o zakonu o radu. Dakle, kada se govorilo o zabrani rada nedjeljom, mi smo dali amandman, koji je naravno HDZ odbio, a kojim smo rekli radnicima nek bude slobodna nedjelja, dakle da ne rade nedjeljom, ali smo rekli omogućite vlasnicima da i članovima njihovih obitelji da rade. Zašto? Zato što osnovna ideja zabrane rada nedjeljom je ta da radnici imaju slobodni dan. Međutim, kada se radi o vlasnicima, oni su vlasnicima obrta, trgovina itd. i članovima njihovih obitelji koji rade ili OPG-ovima itd. oni su ti koji odlučuju i trebaju odlučivati u svom radnom vremenu i moraju imati tu slobodu da radi nedjeljom. Dapače, mi smo rekli, to bi omogućilo da male voćarne, mali dućani, različite takve vrste, molim, pekarnice, dakle sve gdje rade sami vlasnici da mogu raditi nedjeljom i zapravo bi digli taj sektor i omogućili im zapravo prednost koja im je oduzeta jer su stavljeni na nepovoljni položaj na tržištu od strane velikih trgovačkih lanaca i donekle bi iznivelirali tu nepravdu. Dakle, imali smo prijedlog, naravno da su ga odbili, a taj prijedlog bi riješio mnoge probleme koje danas uviđamo, a to je da primjerice nedjeljom kad ljudi idu na groblje nemate di kupiti cvijeće. Ne? Dakle, došli smo do nekih apsurda koji bi se ovim našim prijedlogom bili razriješili.